Svoja vrata otvorio je novo obnovljeni Grand Hotel Brioni. Obnova hotela započela je 2020. godine, a za novo ruho luksuznog hotela Arena Hospitality Grupa uložila je oko 40 milijuna eura. Usluge wellness centra, restorana i lobby bara, pored gostiju hotela, mogu koristiti i vanjski gosti. Impresivne kadrove hotela donosimo u prilogu koji slijedi. Želite li nadolazeći vikend provesti u novom hotelu za dvije noći, morat ćete izdvojiti oko 5000 kuna. Da je riječ o posebnom hotelu, gost dobiva dojam samim ulaskom u hotel gdje nas očekuje nesvakidašnja recepcija. Budući da je hotel opremljen sustavom pametnih hotelskih soba, gost može obaviti i online check-in, a vrata sobe se otključavaju digitalnim ključem putem vlastitog pametnog telefona. Kultni Grand Hotel u ponudi ima 227 soba i apartmana. Svaku sobu i hodnike hotela krase dijela istarskih umjetnika i upravo je to, pored same lokacije koja gleda na otočje Brioni, direktor izdvojio kao jednu od najprivlačnijih stvari kod hotela. Rekao bih da je ovo stvarno jedan spoj elegancije i nekog umjerenog luksuza, jako uspjela kombinacija za ljude koji vole lifestyle, recimo koji su ljubitelji arhitekture, kvalitetnih spojeva, znači namještaja, interijera, baš za, ajmo reći, sladokusa, mi dosta često koristimo čak i termin hedoniste. Da sve izgleda i funkcionira kako treba, brine se 250 djelatnika. Ne treba bježati od činjenice da je veliki izazov osigurati kvalitetnu radnu snagu, ali uspjeli smo. Ako imamo poslovanje koje traje kroz čitavu godinu, što je naš plan, vjerujem da ćemo uspjeti zadržati kadar kao i popuniti kapacitete, istaknuo je Živković i osvrnuo se na kategorizaciju. Niste uspjeli dobiti 5 zvjezdica, da li postoji žaljenje za tim? Pa uvijek da, zato što, evo, to je isto jedan interesantan fakt, znači po kategorizaciji, po tom pravilniku u Hrvatskoj postoji neki modul i neki minimalna neka kvadratura. Mi smo stvarno imali neko malo odstupanje, niti jedan kvadrat je falio u biti u tom modulu, ali s druge strane, znači servisni dio smo bili skoro 200% preko, znači limite za 4 zvijezde, tako da je doista objekt koji nudi tu kvalitetu servisa 5 zvijezda u svakom segmentu i u kvaliteti. U hotelu su ponosni i vrhunskom gastronomskom ponudom iza koje stoji izniman kulinarski tim predvođen šefom Lukom Jukićem, a hotel ima čak 4 restorana. Svi restorani su uz rezervaciju otvoreni i za vanjske goste. Ponuda hrane zadovoljit će i najzahtjevnija nepca. Bićemo svakako posebni po našem restoranu Sofija koji je baziran na kvalitetnom mesu i bit će kao jedan moderni steakhouse. Znači imat ćemo normalno domaće pasmine kao što je boškarin, imat ćemo sjevernoameričkog rezova, imat ćemo isto vjerojatno južnoameričkog, već imamo sad japanskih pasmina i ono što budemo našli na tržištu da nam bude zanimljivo i sa vrhunskom kvalitetom. Povodom svečanog otvaranja hotela danas se u Pulskom akvatoriju održala i regata Maxion na kojoj su sudjelovali vrhunski sportaši i Michelin kuhari. Regata je startala u Acijevoj marini, a okretišna bova bila je ispred samog Grand Hotela Brioni. Odlično, ja sam u Puli dosta proveo vremena jer smo ja i Petra imali jednu fazu priprema u doba kad je offshore još bio u olimpijskom programu i tu nam je bila baza, u Bunarini smo imali brod, tako da često sam bio ovdje i jako lijepo. Najljepše je da je to jedna ipak, može se reći, dobrostojeća klijentela sa vrhunskim regatnim brodovima, Maxijima, koji imaju svoje određene zahtjeve i koje su sigurno iznimno potentni gosti i općenito je dobro da se obraćamo takvom krugu gostiju. Elitna ekipa nastavlja druženje večeras u hotelu Brioni gdje će se održati
Maxion Cooking Challenge Show, na kojem će sudjelovati svjetski poznati šefovi, među kojima se nalaze i oni nagrađivani prestižnim Michelinovim zvjezdicama. Mislim da ćemo biti, da ćemo igrati sa ono kutije iznenađenja, a tako da ćemo posložiti sve namirnice u kuhinju i mislim da ćemo se boriti ko će šta brže uloviti. Tako da ja sam donio nekih 12 vrsta ribe i morskih plodova, još će biti 4-5 vrsta mesa pa da vidimo ko će šta prvo uhvatiti. Valja zaključiti kako poznati pulski hotel ove godine obilježava 50 godina postojanja i kroz povijest je bio jedan od predvodnika hoteljerstva u Puli i Hrvatskoj, a vjerujemo kako se ovim potezom i vratio na vrh.